Zovem se Luka Abrus, dolazim tu kao direktor tvrtke 5 minuta i kako bi se opisao 3 riječi? Organiziran, ustrajan i otvoren za nove ideje. Blesav, ako to po mogućnosti. Pa ja sam završio, Rock Akademiju za gitaru, svirao sam, 2-3 godine bubnjeve baš u Kopitu i tako. Čak sam razmišljao o odlasku na akademiju, ali na svu sreću ili nažalost, zavisi kako koji dan. Nisam, nego sam otišao na FAIR. Znači, negdje u 3. srednjem sam napravio svoj prvi web. Počeo pisati za časopis Internet Monitor, tad pridružio se Dizzy grupi, radili smo webove, zarađivali neke novce, već 1., 2. godina, 3. godina faksa. 4., 5. već sam počeo raditi u Microsoftu, nakon Microsoftu sam bio 7 godina i pridružio sam se 5 minuta. Apsolutno imam samo pozitivne misli i o 5 minuta i u Shouted, našu sestrinskoj firmu koju sam isto uključio, znači te dvije firme stvarno rastu odlično kroz zadnjih 5 godina. Nakon svakog nekog uspjeha koji su bili, znači na što sam bio ponosan, zapravo na drugi dan se postavljaju neki viši ciljevi. Jer uspoređujemo se s ekipom u New Yorku, vidimo kako ta ekipa diše i koji su to zapravo pravi uspjesi. Pa razlika ima nekoliko između New Yorka i Zagreba. Pa za nas je to more prilika i potpuno jedna kultura kojoj mi pripadamo, nešto što zapravo ovdje u Hrvatskoj postoji samo u to nekom uskom IT krugu, to je okrenutost prema nekom uspjehu, rastu, pozitivi i da se sve može napraviti ako se želi i to je tamo svakodnevnica i to mi se jako sviđa u svakom aspektu New Yorka, da krenu. Mislim da prestanu tražiti izgovore i da se bace. Niz padinu, niz liticu iz aviona, samo da krenu jer naučit će sve putem.